Ovo jelo je zaista za rubrike pristupačno i morate probati. Dobije se puno, a sa malo materijala. Okus je vrhunski. Krumpire oguliti, samo prepoloviti i držati u vodi do upotrebe. Otprilike pola sata do 45 minuta kako bi krumpiri otpustili škrob. Muškatna tikva. Peći 25 minuta na 180 stupnjeva sa uključenim ventilatorom na vrući zrak. Bez ventilatora peći koju minutu dulje. Ohladiti 5 minuta pa oguliti. Težina je, kao što vidite, oko 400 grama. Narezati na kockice i pasirati na bilo koji vama najlakši način. Samo 400 grama je dovoljno bilo kojeg mljevenog mesa s kojim raspolažete u datom trenutku pripreme. Ja sam koristio pola junetina, pola svinjetina, oboje od buta. Dosta sjeckanih listića peršina, opcija ako imate pri ruci. Manji luk. 2 češnja češnjaka nasickati ili protisnuti. 15 grama soli, može i kombinacija, dapače, pola sol, pola mješavina začina. 3 grama slatke mljevene paprike, svježe mljeveni papar po želji i ukusu. Dva jaja, 50 grama krušnih mrvica, odnosno prezli. Spremiti 15 minuta pokriveno u hladnjak. Malo vode i krušnih mrvica. Smjesa je mekana i takva mora biti, kako bi faširanci bili sočni i mekani, a nikako tvrdi. Uvaljati u krušne mrvice samo polagano, nježno i obavezno površinski, bez nepotrebnog stiskanja. Ugrijati ulje na laganoj vatri, recimo kao da pripremate krafne ili paške trokute, znači ulje ne smije biti nikako vruće. Pržiti sve ukupno 10 minuta uz nekoliko okretanja. Krompire dobro osušiti i narezati. Krumpiri će pržiti na nešto jačoj vatri, oko 15 minuta, da se dobro ispeku. Nemojte ih dirati prečesto u početku kako se ne bi raspali, dozvolite im da se isprže kako treba. Inače, kao savjet, krumpiriće ne trebate uopće soliti. To je nešto sasvim drugačije od recimo kupovnog pomfrita. Okus se ne može uopće usporediti. Poslužiti uz neki umak. Ja sam pripremio baš jednostavan, ali ništa manje ukusan. Sa 200 grama kiselog vrhnja, 50 grama majoneze, malo kopra, negdje se kaže mirođije, jednog manjeg sjeckanog kiselog krastavca, češanj češnjaka, malo vlasca i malo papra. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i mnoštvo preporuka za razne vrste faširanih šnicli, raznih jela s mljevenim mesom, te samim time dobrih ideja za ručak koji su svakako vrijedni pripreme.